Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Nina Kljenak, a vi gledate Dnevnik N1 televizije. Vijest dana. Po nalogu Ureda Europskog javnog tužitelja, policija u Ministarstvu kulture zbog afere vezane uz Geodetski fakultet. Premijer i dalje poručuje da će se kasnije vidjeti tko je za to nadležan, dok ministrica Obuljen Koržinek tvrdi. Službe Ministarstva kulture, kontrolne službe koje nadziru trošenje novaca, provjerile su i provjerile su više puta i podaci koji su iznošeni javno da se radi o preplaćenim iznosima jednostavno nisu točni. Nismo tražili. Zato jer smo zatražili za preko 500 milijuna eura. Zašto nismo? Za ne znam koliko. Neke smo stvari zatražili, neke nismo. To je stvarno zašto nismo. Ostanite s nama, u Dnevniku donosimo i ove priče. Nižu se reakcije oporbenih zastupnika o važnosti Ureda Europskog javnog tužitelja. Danas poslali zadnje poruke uoči sutrašnjeg prosvjeda. Dosta je. Dosta je lopovluka, dosta je korupcije, dosta je mraka. Mraka u koji je HDZ zavio Hrvatsku. Zbog nezadovoljstva vladinom uredbom, dio sindikata u školstvu nakon prosvjeda organizira nove akcije, online peticiju i svakodnevno stajanje ispred Ministarstva obrazovanja od početka sljedećeg tjedna. U zatvoru preminuo Aleksej Navalni, najveći Putinov kritičar. Stižu oštre reakcije Zapada, EU odgovornom smatra Rusiju. U Minhenu počela velika sigurnosna konferencija. U središtu ratovi u Ukrajini i Gazi, ali i reakcije na smrt Aleksija Navalnija. Uživo smo u Minhenu. Policija je upala u Ministarstvo kulture. Iz Ureda Europskog javnog tužitelja potvrdili su da se provode hitne pretrage i istražne radnje u sklopu istrage koja se provodi zbog sumnje u počinjenje subvencijske prijevare i korupcije na Geodetskom fakultetu. I dok premijer i dalje problematizira pitanje nadležnosti, je li u slučaju Geodetskog nadležan NEPO ili DORH, ministrica Obuljen Koržinek i danas uvjerava javnost da podaci da se radi o preplaćenim iznosima jednostavno nisu to. Točni. Zašto se onda provodi istraga? Na to pitanje jasan odgovor nije dala. Europski tužitelji sumnjaju da je u 3D snimanju zgrada nakon potresa bilo nezakonitih postupanja. Mediji su proteklih mjeseci izvještavali da je posao koji je povjeren Geodetskom fakultetu preplaćen. Službe Ministarstva kulture, kontrolne službe koje nadziru trošenje novaca, provjerile su i provjerile su više puta i podaci koji su iznošeni javno da se radi o preplaćenim iznosima jednostavno nisu točni. U ministarstvu su prikupljali raznu dokumentaciju, a policija je od jutra bila i u pretresu stanova i poslovnih prostora bliskih suradnika ministrice. A ona opet ponavlja da to što je u priču uključen Ured Europskog javnog tužitelja ne znači da se radi o sumnji u zloupotrebu europskog novca. U jednom trenutku planirali smo povući ta sredstva. Ta sredstva nisu povučena, nikad nije proveden zahtjev za nadoknadom sredstava, dakle nije nešto plaćeno pa vraćeno, nikad nisu angažirana europska sredstva. U isto uvjerava i premijer, radi se isključivo o sredstvima iz državnog proračuna. Naglašava da je baš on najzainteresiraniji da se otkrije je li bilo nepravilnosti u trošenju tog novca, a osvrnuo se i na pitanje sukoba nadležnosti. Ukoliko državno odvjetništvo ili USKOK smatraju da su za 3D snimanje korištena nacionalna sredstva i da je tu nešto nezakonito, ako oni pokrenu neke svoje radnje, izvidne radnje ili bilo što, onda dolazi do trenutka pozitivnog sukoba nadležnosti. Dakle, želi se time baviti i USKOK i DORH i želi se time baviti i EPO. Normalno da neko to mora odlučiti. Onda je to glavna državna odvjetnica. Taj zadatak da kako može dočekati i novog glavnog državnog odvjetnika Turudića. Istog onog koji je u programu N1 televizije rekao da misli da Hrvatskoj Ured Europskog javnog tužitelja možda baš i nije trebao. A za ovo ne znam što ste me pitali, ne mogu optužiti ministricu za laž. A ti istražitelji tamo su s nekim razlogom, ne? To je ovo što bi Turudić ukinuo. I Plenković, u stvari, to bi Plenković ukinuo, a Turudić je njegov papagaj. Oporba smatra da ministrica u najmanju ruku ima odgovornost kao osoba koja je na čelu sustava koji je trenutačno pod izvidima.
Očito se steže obruč oko ministrice Obuljen, dakle ovi radovi se nisu mogli izvršavati bez da je netko dao potpis za to, a znamo kako sustav funkcionira. Ministrica je u najmanju ruku morala o svemu tome biti obaviještena. Mislim da bi trebala pokazati barem malo osobnog obraza i dostojanstva, ali i spasiti obraz premijeru i ove vlade i dati sama ostavku. Jer ovo je unazad nekoliko tjedina njezino 4., 5., 7. tumačenje ove situacije i kao premijer sa sigurnosnom provjerom tako se samo sve više i više zapetljava u ono što govori. Ne možemo se složiti s time. No Obuljen Koržinek ponavlja da je sve bilo napravljeno u skladu sa zakonom i da je njoj u interesu da se to i dokaže. Danas čujemo od ministrice Obuljen prvi puta da ako je nešto bilo sporno i ako je netko prekršio zakon, da treba biti kažen. Do sada to od ministrice Obuljen nismo čuli. Portal Telegram koji je prišao sumnjivom 3D snimanju zgrada i otkrio tvrdi i da su radovi na zgradama Hrvatskog muzeja arhitekture i Zagrebačkog glavnog kolodvora snimane dva put, što znači i plaćene dva put. Što sve Ured Europskog javnog tužitelja istražuje još se ne zna, ali službeno su potvrdili da se najnoviji izvidi tiču nekoliko hrvatskih državljana za koje sumnjaju da su zloupotrijebili svoj položaj i tako oštetili proračun Europske unije. Jelena Bokun, N1 Zagreb. Mi idemo odmah do naše Ane Rajić. Ana, tko su suradnici ministrice zbog kojih je Europsko tužiteljstvo danas prikupljalo dokumentaciju u Ministarstvu kulture? Dakle, Nina, ono što smo uspjeli doznati iz dobro obaviještenih izvora bliskih u ovom slučaju je da su istražitelji pokupili dokumentaciju, prečešljali računala, mobitele i pretražili stanove od glavnog konzervatora u Ministarstvu kulture, gospodina Davora Trupčevića i šefa financija, gospodina Krešimira Račića. Dakle, to su još dva, ajmo reći, prva suradnika do ministrice Obuljen Koržinek, koja je u konačnici, kao što je zapravo Telegram već ranije i objavio, potpisala sve fakture kojima su podmireni troškovi za ta famozna 3D snimanja uništenih zgrada u potresu, dakle i u Zagrebu i na Baniji. Dakle, vrlo je jasno da je ministrica dobila u ruke svu dokumentaciju. Ono što istražitelji sada rade, nakon što su zapravo fiksirali onaj dio dokaza na Geodetskom fakultetu, gdje je ministrica pokušala ukazati da se sve događalo tamo negdje na Geodetskom fakultetu, sada je zapravo jasno da su istražitelji krenuli na Ministarstvo kulture i da su odlučili ispitati tko je ovdje odgovoran, tko je ovdje možda napravio propust, je li bilo sumnjivih kontakata. U konačnici, ovu dvojicu suradnika ministrice Obuljen Koržinek sumnjiči se za zlouporabu položaja i ovlasti. Dakle, u ovom trenutku nema podataka da bi oni eventualno primili mito, jer znamo da se ovdje zapravo i ne spominje mito, nego se spominje taj famozni lanac izvlačenja sredstava iz europskih fondova na način da su fakture koje su dolazile na potpis ovdje ministrici napuhavane, da su neke naplaćivane dva puta, a neki radovi su naplaćivani iako ih zapravo, kako tvrde europski istražitelji, uopće nije bilo. Ministrica to sve skupa negira. Pojavilo se ovo famozno pitanje sukoba nadležnosti. Imam informaciju da europski istražitelji uopće ne dvoje da je ovo njihov zadatak i da su odlučili raščešljati ovo do kraja. Nina? Ana, hvala ti. Bila ovo naša Ana Rajić. Idemo sada uživo u Minhen čuti što kaže premijer Plenković. Došli smo iz Zagreba na Minhensku sigurnosnu konferenciju, 60. izdanje, važna konferencija s obzirom na brojne izazove za svjetsku sigurnost, za ratove koji traju, ruska agresija na Ukrajinu, rat na Bliskom istoku između Izraela i Hamasa sa prijetnjom širenja, odnosi velikih sila, osobito Sjedinjenih Američkih Država i Kine, godina najvećih izbora, preko 4 milijarde ljudi ide ove godine na svijetu na izbore, to znači da se očekuju i veliki demokratski procesi, a moguće i velike promjene. I upravo zbog toga je ova prigoda da razgovaramo sa nizom kolega o situaciji u Europi i na jugoistoku Europe itekako važna. Mi smo u ovom kratkom periodu do sada susreli i albanskog premijera Ramu,
i trenutnog tehničkog premijera Sjeverne Makedonije Džaferija. Vidjeli smo se i sa grčkim premijerom Mitsotakisom, nizozemskim Ruteom, a glavni bilateralni sastanak bio je posvećen predsjedateljici Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, gospođi Krišto, gdje smo zajednički sagledali napredak koji se dogodio na razini Bosne i Hercegovine u proteklih otprilike tri tjedna od posjeta zajedničkog gospođe Ursule von der Leyen, gospodina Rutea i mene, vezanog za ispunjavanje još nekoliko kriterija kako bi Bosna i Hercegovina dobila odluku o otvaranju pristupnih pregovora sa Europskom unijom na Europskom vijeću u ožujku, dakle 21. 22. ožujka, mislim da je termin. I ovo što smo čuli jučer, donesen je zakon o sprječavanju pranja novca, slijedi donošenje zakona o sudovima, zakon o sprječavanju sukoba interesa, krenuo je cijeli postupak u vezi potpisivanja sporazuma sa Frontexom, donesen je nacionalni plan integracijskih aktivnosti na razini vijeća ministara. Sve su to uvjeti koje smo naznačili tada prije nekoliko tjedana u Sarajevu i koji po meni čine odličan temelj za pozitivnu evaluaciju od strane Europske komisije, dakle nadležnog povjerenika Varhelija i predsjednice von der Leyen, kako bi jedan takav pisani dokument komisije pomogao šefovima država i vlada da se ova strateška odluka za nama najbitniju susjednu državu bez ikakvih dilema, Bosnu i Hercegovinu, a na snažan poticaj i zalaganje Hrvatske i osobito naše vlade donese u ožujku. Evo, nakon ovoga razgovora odlazimo na jedan panel koji organizira Međunarodni republikanski institut i IDU sa američkim senatorom Sullivanom iz Aljaske. Govorit ćemo o svim globalnim sigurnosnim izazovima, a kasnije imamo još niz susreta na večer. Evo, to je ukratko to. Pa, prije svega, posljedice ove ruske agresije na Ukrajinu, koju osjećamo već dvije godine. Mi smo jučer imali jedan sastanak, vrlo važan, na razini vlade, orijentacijske prirode sa svim nadležnim ekonomskim i socijalnim ministrima oko nastavka paketa mjera u ožujku. Dakle, moj temeljni cilj je da osiguramo i dalje priuštivu cijenu struje. Dakle, danas je cijena energetskog miksa 130 eura, a cijena koju plaćaju građani je 59, a mali i srednji gospodarstvenici 62. Dakle, to je nešto na što smo se navikli već otprilike dvije godine. Mislimo da nam je struja jeftina zato što to je, eto, tek tako, ne, struja jeftina zato što vlada subvencionira Hrvatsku elektroprivredu koja uzima na sebe taj trošak do pune cijene energetskog miksa. Mi smatramo da u ovim okolnostima još uvijek trajuće krize trebamo napraviti iskorak i fokusirat ćemo se upravo na cijenu struje i cijenu plina. Sutra u tom kontekstu puštamo u javno savjetovanje kratko po hitnom postupku zakon na temelju kojega će ostati niska cijena PDV-a na plin. To mi se sjeća, to je bila jedna od onih davnih mjera, to se već sve pozaboravljalo kad smo spuštali cijene PDV-a. Međutim, smatramo da trebamo baš u svijetu našeg paketa učiniti i dalje. Dakle, posljedice za energetsku, ekonomsku, inflatornu situaciju s kojom smo bili suočeni, a s druge strane to je naravno pitanje nezakonitih migracija koje je imalo destabilizirajući efekt realno za unutarnje političke procese praktično u svim zemljama Zapadne Europe, od zemlje u kojoj smo mi danas, Njemačka, pa do ostalih zemalja. I naravno da jačanje pitanja granica, sigurnosti, šengenske granice, vanjske granice Unije, hrvatske granice mora biti prioritet, a istodobno, kao što vidite ovdje, ključna tema su naravno ambicije u okviru NATO-a i naše obveze, veće ulaganje u obranu, veće ulaganje u naoružanje. Naša je vlada tu zaista od materijalnih prava hrvatskih vojnika pa do vraćanja vojske u Ploče, u Sinj, u Vukovar, uskoro vojska u Belom Manastiru, u Varaždin, učinilo enorman napor. Proračun ministarstva obrane 7 milijardi 180 milijuna eura, a bio je prije 7 godina samo 550. To govori o tome da su naša izdvajanja ulaganja za modernizaciju itekako važna, a pritom je naravno jedna od glavnih stavki i nabava višenamjenskih borbenih aviona Rafale, koje zajedno sa ovim novim partnerskim potezom s američkim državama, jučer sam primio američku veleposlanicu u nastupni posjet, čini okosnicu naše suradnje. Dakle, pola sredstava, to je čini mi se 270 milijuna dolara, bit će donirani od strane Sjedinjenih Američkih Država, a ostatak će Hrvatska kupiti kako bismo imali de facto eskadrilu i 12 crnih jastreba, dakle 12 Rafala, 12 crnih jastreba Hrvatska
Hrvatska u kontekstu svojih sposobnosti Hrvatskog ratnog zrakoplovstva u takvoj poziciji u zadnjih 35 godina ne bilo nikad. Ja sam je samo malo, mogu li ja samo često? Može, izvolite. U kontekstu vojne sigurnosti, uskoro za negdje 2 tjedna, admiralu Kranju ističe mandat. To je stvar političke odluke, dogovora vas i predsjednika Republike. Jeste li započeli možda te razgovore i imate li nekog zajedničkog kandidata ili bi se opet mogli doći situaciju kao, ne znam, sa predsjednikom Vrhovnog suda ili sa šefom vojne sigurnosti u Agenciji. To je doista nepratno. Pa što se tiče razgovora, razgovori se vode. Razgovor je prve inicijalno nabavio ministar Anušić. Sve su to ljudi iz sustava Hrvatske vojske, dakle neće tu biti nikakvih iznenađenja, kao što su ljudi koji su bili kandidati za čelu VSOE bili iz sustava Hrvatske vojske i pogotovo iz njenog obavještajnog dijela. To nema veze sa predsjednikom Vrhovnog suda jer je tada Milanović kršio zakon. Forsirao je u prvoj varijanti profesoricu Đurđević protuzakonito, naravno smo to principijelno odbili. Prema tome te stvari nisu usporedive. A što se tiče dogovora, mi ćemo s naše strane nastojati učiniti sve da bude u roku. Verujem da ministar Anušić mi danas rekao da je to isključivo stvar političkog dogovora vas i predsjednika Republike, da on tu nema nikakve ovlasti. Naravno da je političkog dogovora nas, ali je bitno ko će biti načelnik glavnog stožera i ko će biti neko s kim ministar obrane može surađivati. Koliko ozbiljno treba shvatiti tvrdnju Donalda Trumpa da Amerika ne bude pala branitelje članice NATO-a? Pa dobro, to je očito njegova izjava u tom sada već više mjesečnom predizbornom cirkuliranju Amerikom. Ta izjava je loša. Nema ko je ovdje nije doživio kao lošom i mi je doživljavamo lošom. Pogotovo zato što se sjećamo momenata kada je on bio predsjednik Američkih država, vrlo jasno artikulirao, prozivao čelnike zemalja koliko troše, koliko izdvajaju na obranu i tako dalje. Ova izjava da potičemo nekoga da napada saveznike koji ne troše, ne znam, 1,99 ili 2,01, naravno da nije dobra i ona je doživjela vrlo negativnu reakciju od svih. Prema tome, jedno je biti u kampanji, jedno je govoriti nešto u tom kontekstu, drugo je biti na dužnosti, odgovoran, ozbiljan i držati se temeljnog načela. To je članak 5 Washingtonskog ugovora, koji u biti je garant kolektivne sigurnosti u varijanti napada na bilo koju od članica NATO-a. Tako da imamo još dosta vremena da te hipotetske izjave budu prevedene u realan život. Vjerujete li Rusima kad kažu da je Navalni tek tako u našoj šeji? Evo, mi smo dali, Ministarstvo vanjskih poslova je odmah priopćilo na svom web stranici ili što su već učinili kao i svi ostali. Zgroženi smo tom informacijom, pogotovo na ovakav način, pogotovo što nije pouzdano ili je, nije, ako je, zašto i tako dalje. Međutim, s obzirom na ovo što smo doživjeli, evo sad će biti uskoro pune 2 godine od početka ruske agresije na Ukrajinu, ništa nas tu više ne čuje. Nažalost. Hvala vam lijepa, hvala vam, vidimo se. Gdje idemo mi sad, u kojem smjeru? Tamo? Bio to uživo premijer Plenković iz Minhena koji je komentirao sigurnosnu konferenciju koja se tamo događa. Idemo još malo na domaće teme pa ćemo opet uživo u Minhen. Naime, zbog Ivana Turudića koji je osim laganja izjavio i da nam EPO možda nije potreban, oporba sutra organizira prosvjed na Markovu trgu. Turudić je, kažu, kap koja je prelila čašu. HDZ-ovo porobljavanje, kaže, treba zaustaviti i zato traže izbore odmah. I dok premijer na sve odmahuje rukom i tvrdi da je Turudić novi glavni državni odvjetnik, predsjednik Milanović najavljuje nove oluje. Ni prijava, ni novo otkrivene laži neće spriječiti da Ivan Turudić vodi DORH. Ta priča je, kaže premijer, završena, a sve što se sada pojavlja u eteru zakašnjalo je. 2015. od tadašnjeg premijera do ministra svi su znali za Mamića i Turudića. Premijer zna za susret gospodina kojeg DORH prati, SOA izvršava, a policiju zaobilazimo. To zna i ministar pravosuđa, ali niko od njih se ne bi štel mešati. Dakle, niko ne bi niš štel, nego nam to puštate na kapaljku 2 dana prije glasanja, ne biste nas spalašili valjda. A šta je vam? Jeste vi normalni ljudi? Pa nismo mi budale. Nisu budale, ali pokvarenjaci jesu, tvrdi Milanović. To ne da nije nikakav izgovor,
ne da nije argument, nego je bezobrazluk. Jer mi smo se zadnjih dana nagledali sluđivanja. U stvari gaženje ljudskog dostojanstva. Ovo je pljuvanje u lice svim Hrvatima koji imaju dvije vijuge između dva uha. Jučer su opet ulovili tog probisvijeta Plenkovićevog na RTL-u, kako je od svih dana, izgleda ga je Mamić dovezao na RTL. Kako slatko je, kako slatko je. Ali moglo bi biti vrlo gorko. Sad ćeš vidjeti kad se digne Oluja, kako prolaziš kada gaziš po dostojanstvu hrvatskih ljudi. Dakle, formira se veliki šator, veći od Hasanaginog. Predsjednik najavlja prosvjed na Markovu trgu, za njega je oporba spremna. Sutra će Markov trg postati mjesto otpora, ali još nešto više od toga. Sutra će Markov trg postati mjesto borbe za slobodu. Mi se sutra borimo za demokratsku Hrvatsku, mi se sutra borimo za bolju Hrvatsku i mi se sutra borimo za to da ovoj Hrvatskoj, našoj zemlji vratimo budućnost. Hrvatski građani i građanke možda mogu dugo trpiti. I vrlo često dugo i tiho trpe. Ali da kad dođe do te kritične točke, da su i nekoliko puta u povijesti znali reći, a znati će i sutra, da ta vlada više nema nikakav legitimitet, to se dogodilo i Karamarku, dogodilo se i nekima prije, dogodit će se i Andreju Plenkoviću. Predsjednik socijaldemokrata imao je posebnu poruku za sve one koji danima prebrojavaju koliko će ljudi doći i unaprijed govore o neuspjehu oporbe. Tima poručujem da je broj ljudi koji će biti ovdje potrebno promatrati pomnožen sa barem stotinu. Oni mlađi se toga ne sjećaju, ali i u 90-ima je 100.000 ljudi izišlo da brani jedan neovisni radio. Izbor Turudića je upravo jedan takav trenutak otpora, nizala je oporba. Dovoljno je pogledati tu iza naših leđa ovu ogradu i sve nam je jasno. Klijentelisti biraju klijenteliste. Kriminalci, masoni postaju državni odvjetnici. Eru HDZ-a mogu završiti samo ljudi koji danas stoje ovdje ispred vas. Nismo mi ni savršeni ni idealni, ali smo najbolje što hrvatska politika ima. Danas je se ovdje okupila želja za spasom hrvatske demokracije, a time i hrvatske države. I hrvatski Orban, kako premijera naziva oporba, imao je poruku za građane. To su te dvije političke Hrvatske. Ovi koji vas sutra zovu ne bi bili za to da se pomogne Ukrajini, ovi koji vas sutra zovu ne bi bili glasali za zakon o hrvatskom jeziku. To je velikoj većini Hrvata sasvim dovoljno da odabere onoga kome će davati povjerenje. To je to. Potpredsjednik vlade ipak ne radi distinkciju mi ili oni. Kaže, jasno je da je počela kampanja. Oporba pokušava na sve načine doći do pozornosti, imaju pravo na prosvjed, za zbog čega oni prosvjeduju i ko će doći na taj prosvjed. Naravno, građani mogu ići, to je njihovo pravo. Pravo je i da traže izbore odmah. Zato su prikupili potpise za raspuštanje sabora. Iako nisu pozvani na prosvjed, potpise su dali Mostovci i Hrvatski suverenisti. O tome se mora glasati u idućih 7 dana. Anka Bilić-Keserović, N1, Zagreb. Tijekom služenja zatvorske kazne na dalekom ruskom sjeveru preminuo je ruski oporbeni vođa Aleksej Navalni, tvrde tako ruske novinske agencije, i dok njegova supruga gaji nadu da je vijest dio ruske propagande, u svijetu odjekuju reakcije na smrt jednog od najvećih političkih aktivista i kritičara Putinove vladavine. Priča Eme Bašić. Ovo je posljednja snimka saslušanja 47-godišnjeg Alekseja Navalnog iz jednog od najstrožih zatvora u Sibiru. Pogođen uvjetima i vidno mršav, smijao se i šalio. Danas u podne zatvorska služba objavljuje: preminuo je. Supruga Julija ne zna može li vjerovati Putinovim izvorima. No jesli eto pravda, ja hoću štobo Putin, vse jevo okruženje, путинские друзья, его правительство знали, что они понесут за то, что они сделали с нашей страной, с моей семьей и с моим мужем ответственность. И этот день наступит очень скоро.
Najistaknutiji kritičar predsjednika Putina u Rusiji služio je zatvorsku kaznu u trajanju od 11,5 godina zbog prevare, nepoštivanja suda i kršenja uvjetnih osuda. Uvjeti zatvora udaljenog 1900 km od Moskve, tvrdio je i Navalni, bili su nehumani. I dok Putin u svom javnom istupu u Čeljabinsku nije rekao ni riječi o Navalnom, oglasio se Kremlj. Naskoliko me znam, što su odvjestuje sa svim djestujućim pravilama, svim занимаются всеми проверками, выяснением и так далее. То есть это уже каких-то не требуется поручений, потому что на этот счет есть определенный свод правил, которыми сейчас всем руководствуются. А уже есть видимо, что Трамп оторвался? Я не знаю. Должны медики как-то выяснить. А кто должен? Из Москвы был должен. Navalni je u kolovozu 2020. godine otrovan novičokom, nervnim otrovom iz sovjetskog doba. Evakuiran je u Berlin gdje se i oporavljao. 2021. vraća se u Rusiju gdje ga ubrzo i privode ruske vlasti. Stoga Kremlju malo tko vjeruje. Aleksej Navalni očividno vin ubiti Putinem, jak i tisići inših zakatovanih, zamučenih čez jednu цю істоту. Путіну все одно, хто загине, аби тільки він зберіг свої позиції. І судіоніці сигурності конференції, яка се одержава у Мінхену, у шоку. Председниця Європейської комісії перстом упіре у Путіна. The news of Alexei Navalny's death is horrible. But it also shows that Putin fears nothing more than the dissent from his own people. Putin and his friends fear nothing more than people that stand up, that speak up, that fight for freedom and that fight against corruption like Alexei Navalny did it. Slabost i trulež unutar Rusije, tim riječima se američki državni tajnik osvrnuo na Navalnijevu iznenadnu smrt. We've heard the reports from Russia of Alexei Navalny's death in prison. For more than a decade, Russian government, Putin, have persecuted, poisoned and imprisoned Alexei Navalny. And now, the reports of his death. First and foremost, if these reports are accurate, our hearts go out to his wife and to his family. Beyond that, his death in a Russian prison and the fixation and fear of one man only underscores the weakness and rot at the heart of the system that Putin has built. Russia is responsible for this. We'll be talking to the many other countries concerned about Alexei Navalny, especially if these reports bear out to be true. Oglasio se i UN-ov ured za ljudska prava. There needs to be a credible investigation into the death of Alexei Navalny, as there would need to be of anybody in custody. We're calling on the Russian authorities to end the persecution of politicians, human rights defenders and journalists, among others. Potreseni su i građani diljem svijeta. U Berlinu je održano bdjenje ispred ruske ambasade. Majka Navalnog, Ljudmila, kaže, ne želim iskaze sućuti. No vjerojatno i ona, kao i ostatak svijeta, želi znati istinu. Što se dogodilo s aktivistom koji je do zadnjeg dana života vodio borbu protiv moćnika koji već više od dva desetljeća drži Rusiju u svojim rukama. Ema Bašić, N1. A dio građana okupio se i u Rusiji, točnije u Moskvi i Sankt Petersburgu. Pale svijeće i ostavljaju cvijeće za preminulog Aleksija Navalnija uz mnogobrojne poruke sućuti. Я никогда не был сторонником Навального, подчеркиваю. Но когда человека планомерно убивали, даже если смерть сейчас, было бы естественной причиной. Но естественные причины возникли от того, что от происходящего в течение, от отравления и вперед. Просто человек, олицетворяет для меня понятие чувства собственного достоинства. Уважение к нему. Ну, как могу.
Vidjeli ste, u Minhenu je počela sigurnosna konferencija na koju stiže oko 50 svjetskih čelnika. Iduća tri dana u središtu rasprava o ratovima u Gazi i Ukrajini, a u Minhenu i naš reporter Ilija Radić. Ilija, prije svega tema je stabilnost NATO-a. Tako je, i to stabilnost NATO-a u kontekstu nedavne izjave Donalda Trumpa koji je rekao da Amerika ne bi trebala stati iza onih država članica koje ne izdvajaju dovoljno za obranu. Čak je na neki način i pozvao protivnike NATO-a da napadnu neku od članica da se dokaže ta tvrdnja i da bi Amerika trebala u tom trenutku ostati po strani. O tome nam je govorio nešto i Andrej Plenković, mogli smo ga čuti danas u programu koji je rekao da ne treba baš ozbiljno shvaćati tvrdnje u vidu koje se kažu u kampanji za američke izbore. Kaže, kampanja je jedno, ali ipak trebalo bi biti malo oprezniji. Pozvao je na vrijeme kada je Trump bio predsjednik i kada situacija u odnosu Amerike i saveznica u NATO-u nije baš bila tako dobra kao što se to naviklo. To je danas komentirao i hrvatski ministar obrane Ivan Anušić, koji je možda se malo nespretno izrazio, ali je rekao da je on u tu izjavu Trumpa vidi čak donekle i dobronamjernu, u smislu da bi se iz nje trebao izvući zaključak da bi zemlje članice koje ne izdvajaju dovoljno trebale početi izdvajati značajnija sredstva iz državnih proračuna kako bi se dobro opremili. Jer kaže, najvažnija stvar je da budemo dobro opremljeni, da države budu toliko snažne i obučene da oni koji imaju ikakve ideje o napadu jednostavno od njih odustanu. Evo, poslušajmo što nam je rekao Ivan Anušić danas za vrijeme konferencije u Minhenu. Nije to baš tako jednostavno odgovoriti na ovo pitanje. Svakako da netko poput Donalda Trumpa, koji je bio u jednom mandatu američki predsjednik, koji se sada natječe ponovno za drugi mandat, koji ima realno šanse pobijediti, kada to izjavi, svakako to treba uzeti ozbiljno. Ali definitivno i upozorenje. Na neki način ja tu izjavu shvaćam, pa možda će zvučiti čudno, ali dobro namjerno. Jer upravo ono što NATO radi, ono što smo možda trebali ranije početi raditi, to je podizati proračune, postotke proračuna koji treba izdvajati za obrambenu politiku i za oružane snage i za obranu općenito, jer je upravo situacija od prije dvije godine pokazala da niti Europa nije toliko baš spremna na dugotrajan sukob, na sukob koji će još trajati ko zna koliko dugo, a u kojem je potrebno imati ozbiljnu zalihu i oružja, naoružanja i samih, naravno, vojnika kao takvih. Čuli smo ministra Anušića, dakle, tajna je u tome da budemo dobro obučena vojska, i mi kao Hrvatska, ali i ostatak Europe, dobro obučena, dobro opremljena vojska, da bi zapravo odbili sve moguće ideje eventualnih napadača na države Europske unije. Minhenska konferencija se nastavlja sve do nedjelje. Premijer Andrej Plenković i Ivan Anušić odlaze sutra, dok će ministar vanjskih i europskih poslova Gordan Grlić Radman u Minhenu ostati sve do nedjelje. Da, Ilija Radić također ostaje u Minhenu sve do nedjelje. Hvala ti, Ilija, za večeras. Uživo iz Minhena, Ilija Radić. A predstavnici sindikata zaposlenih u državnim i javnim službama imali su rok do 8. veljače za poslati svoje reakcije o vladinom prijedlogu uredbi o koeficijentima. Nove uredbe trebale bi stupiti na snagu 1. ožujka, a neizvjesnost oko isplate plaća u travnju sve je veća. Međutim, neki sindikati ne žele čekati vladu, pa i sindikata preporodi i sindikata znanosti i visokog obrazovanja nakon prosvjeda na Markovom trgu najavljuju nove sindikalne akcije. Prilog Nataše Vidaković. Nekoliko tisuća učitelja, profesora i znanstvenika prije tjedan dana učionice su zamijenili Markovim trgom. Vladi su poručili da od svojih zahtjeva ne odustaju. Sindikat preporod i sindikat znanosti i visokog obrazovanja najavljuju nove akcije, online peticiju za izmjenu uredbe o koeficijentima. U kojoj ćemo objasniti koji su zahtjevi i šta tražimo za sustav osnovnih i srednjih škola, te sustav znanosti i visokog obrazovanja. Uz to odmah najavljujem da će ova dva sindikata, s obzirom da još uvijek nismo za stolom, s obzirom da još uvijek nismo tamo gdje nam je mjesto, od početka idućeg tjedna svaki dan
biti pred našim resornim ministarstvom. Ministru Fuksu će biti pod prozorom sve dok ih ne pozove na sastanak i dok se njihovi zahtjevi o koeficijentima ne ispune. Mi šaljemo prema vlasti jednu vrlo važnu poruku, a to je da iza ove priče ne stoje Matija, ne stoji Željko, ne stoje možda još neka imena, nego da tu stoje zapravo tisuće, a ja ću sad prvi puta reći deseci tisuća, onih koji zapravo misle ono što Matija i Željko ovih dana govore. Očekuju podršku i od dva preostala obrazovna sindikata. Iako nezadovoljni vladinim prijedlozima, iz sindikata zaposlenih u srednjim školama smatraju da se problemi trebaju rješavati konkretnim prijedlozima u radnim skupinama. Nije mi jasno zašto izvikivati koeficijent na ulici, a ne napisati ga u očitovanju. Sindikalna akcija, online peticija. To nije akcija. Da budemo realni, to je aktivizam. Ako oni smatraju da na taj način mogu popraviti stvari u obrazovanju, evo neka im je sa srećom. Ja im stvarno dajem punu podršku, načelnu podršku za načelnu peticiju. Podršku sindikatu Preporod te znanosti i visokog obrazovanja dale su tri nastavničke grupe. Jer ako vi vidite da je raspon koeficijenata od 0 do 8, a da smo mi unutar broja 1, onda je valjda svima jasno gdje smo mi i na kojem se mi mjestu nalazimo. Ako nismo jedinstveni, onda smo slabi. Ako smo jedinstveni, onda smo najjača i najsnažnija vojska u ovoj državi. Obrazovanje napose osnovno školsko i srednje školsko je već godinama, da ne kažem desetljećima, neželjeno dijete, kao često i sustav zdravstva, funkcionira uglavnom zbog entuzijazma i predanosti onih koji u njemu rade. Hrvatski liječnički sindikat već je najavio da su spremni na štrajk, a da do toga neće doći i da će sjesti za stol s ministrom Berošem, nadaju se i sindikata zdravstva i socijalne skrbi. Ukoliko se ništa ne prihvati od onoga što smo predlagali vladi, sigurno da će naši ljudi reagirati na isti način. Kada će biti poznato ali vlada prihvatila njihove prijedloge u uredbi o koeficijentima, ministar rada nakon jučerašnje sjednice vlade kaže uskoro. Nismo nikome rekli ne, ali što će biti konačna ponuda vlade, ja vjerujem da će cjelokupna javnost moći čuti vrlo brzo, a onda samim time, dakle, upoznat ćemo i naše socijalne partnere, reprezentativne sindikate. A nezadovoljni su i pravosudni policajci, djelatnici hitne pomoći, socijalni radnici. Nadaju se da će biti zadovoljni i do 1. ožujka, kada bi na snagu trebale stupiti vladine uredbe o koeficijentima. Nataša Vidaković, N1, Zagreb. Još nije kraj za Uljanik. Nova dražba za prodaju poslovnih udjela tvrtke Uljanik brodogradnja 1856 održa se 4. ožujka ove godine, a za to su danas na Trgovačkom sudu u Pazinu glasali vjerovnici Uljanik brodogradilišta u stečaju. Mi idemo uživo u Pulu gdje je naš reporter Borna Šmer. Borna, na adresu stečajnog upravitelja stiglo je čak 6 pisama namjere za kupnju udjela. Tako je, to je točno, stiglo je 6 pisama namjere. Što će se dogoditi, saznaćemo za 2 tjedna. Sada će svi ti ponuditelji ići u dubinsku analizu stanja u brodogradilištu, čiji je račun u blokadi već više od 90 dana, da budemo precizni, 94 dana. Radnici su ogorčeni, ljuti su, strahuju da se ponavlja povijest kakvu smo ne tako davno gledali. Već dvije plaće im nisu stigle. Razloga za ljutnju i nepovjerenje imaju puno. Kako saznajem, odnosno ono što znamo, je da vlada kao većinski vjerovnik Uljanik brodogradnje 1856 traži nešto manje od 7 milijuna eura. Navodno je tu se jednom pojavila i ponuda od 20 milijuna eura, međutim ta ponuda je jednostavno iz nepoznatih razloga, kako mi kažu dobro upućeni izvori, odbačena. Sada se eto ovo brodogradilište iza mojih leđa prodaje po cijeni od 7 milijuna eura, odnosno nešto malo manje od toga. Sve se nekako sporo događa. Danas u Pazinu vrlo emotivno, 30 radnika došlo je ispred Trgovačkog suda. Kao što sam rekao na početku, oni su ljuti i ogorčeni.
ogorčeni, traže da se njihova situacija riješi, ili nam kažete da odemo ili nas pustite da radimo, traže pokretanje proizvodnje. To je samo dio problema koji muči ove radnike. Kažu, nemamo što staviti obiteljima na stol. Razgovarali smo danas i sa predstavnicima sindikata, pa evo što nam je izjavio predsjednik novog sindikata Boris Cerovac. Ako ne uzmemo u obzir da smo već 18 mjeseci donijeli odluku o pokretanju prodaje Uljanika, ako ne uzmemo u obzir da smo mi već danas 94. dan u blokadi, to bi jako lijepo izgledalo. Ali kada uzmemo sve to u obzir, to je za nas opet ista priča koja je bila do sada. Znači, nema nikakvog pomaka ka našem rješenju. Jedino rješenje bi bilo da je neko donio odluku, a to je većinski vlasnik, a to je država, da je donesa odluku da se ide rješavati pitanje odblokiranja računa, da se ide rješavati nastavak proizvodnje, onda bismo mogli dalje razgovarati. Prodavati firmu u ovom trenutku koja je u blokadi, mislim da je to igra koja ne vodi ka dobrom rješenju, jer kažem, samo pokretanje proizvodnje i prodavanje firme koja posluje, ima nekog normalnog pokretanja svega skupa, a sve ovo drugo za nas nije rješenje. Ma ja ću samo spomenuti da se stalno poziva na transparentnost, znači ministarstava, država se poziva na transparentnost. Nama su 2010. godine transparentno preko Jadranbroda uzeli 38 milijuna kuna koje su bile namijenjene Uljaniku, završile su u 3. maju. 2012. godine svim ostalim brodogradilištima preko 17 milijardi kuna uprostili su, a naših milijardu kuna nisu, a onda su prisilili radnike da uđu u radničko dioničarstvo, da otkupe firmu od 40 milijuna, da plate za tu firmu 40 milijuna kuna, znači milijardu kuna gubitaka. Onda su nam dali brodogradilište s kojim nisu znali šta da rade, pa smo morali i njega otkupiti. Kada smo se 2019. godine našli u problemima, onda su oni odlučili da mi propadnemo, završimo u stečaju, da radnici ostanu bez 9 plaća, a istovremeno su izvukli jedno društvo, jedno brodogradilište koje danas funkcionira i stalno mu izlaze u susret. Onda se ponovo otvorila ova nova firma i pronašao se strateškog partnera koji je dao ponudu, obvezujuću ponudu s kojom bi se isplatila sva potraživanja radnika, znači svih 20 milijuna eura. S druge strane, država bi prihodovala preko 80 milijuna kuna ili recimo 11 milijuna eura. Novi strateški partner, odnosno kupac, preuzeo bi na sebe obavezu, vratio bi dugovanja, odnosno kredite za koje je država jamac. Međutim, država opet kao većinski vlasnik nije to prihvatila, pa sada evo razmišljate zašto je do toga došlo. Strahuju dakle da su izgledna dva scenarija, ili novi stečaj na poljskim navozima ili prodaja brodogradilišta prvome tko naiđe, kako bi se to pitanje pred izbore gurnulo pod tepih. No, pričekat ćemo sa zaključcima i pričekat ćemo 4. ožujka za kada je najavljena nova dražba. Hvala ti, Borna. Bio je ovo Borna Šmer. Na kvarnerskoj strani tunela Učka danas je svečano obilježen početak radova na izgradnji 10,5 km punog profila autoceste od tunela do Matulja, kao i izgradnje mosta preko doline rijeke Mirne i vijadukta preko Limske Drage, čime će, kada sva tri projekta budu završena, Istarski ipsilon u cijelosti biti izgrađen u punom profilu autoceste. Riječ je o projektima ukupne vrijednosti od oko 214 milijuna eura. Završili smo tu prvu dionicu punog profila od tunela Učka do Pazina. Probijena je druga cijev tunela Učka. To će sve skupa biti gotovo u turističkoj sezoni ove godine. A ovo što čemu danas svjedočimo, to je otvaranje radova. Najprije smo bili na vijaduktu, odnosno vijaduktu Mirna, mostu Mirna i vijaduktu Limska Draga, koji su ukupno oko 2 km, to su složeni objekti, zaista impresivno je vidjeti kako će niknuti. Najprije ide
gledati, tako da to je zaista impresivno i tu moram zahvaliti još jednom Bina Istri i Dariju i njegovim suradnicima, jer su cijeli ovaj projekt izveli filigranski točno, završavali čak i prije rokova. Bijela kuća ponovno je upozorila Izrael da ne bi trebao nastaviti s vojnom akcijom u Rafahu bez vjerodostojnog i provedivog plana za zaštitu civila. Izraelske snage izvršile su raciju u najvećoj funkcionalnoj bolnici u Gazi. Upad je podigao novu uzbunu zbog sudbina stotina pacijenata i medicinskih radnika te mnogih raseljenih Palestinaca koji su tamo potražili utočište od rata. Borbe u bolnici događaju se u trenutku kad se Izrael suočava sa sve većim međunarodnim pritiskom da pokaže suzdržanost nakon što je obećao izvršiti ofenzivu na Rafah, posljednje relativno sigurno mjesto u Gazi. Without that credible plan, a major operation in Rafah would be a disaster. We agree with that. And we're continuing to talk to our Israeli counterparts about what that plan might look like. Grčki parlament sinoć je velikom većinom glasova ozakonio građanski brak za istospolne parove, te je tako postao prva većinski pravoslavna zemlja koja je to učinila. U rijetkom međustranačkom konsenzusu u Grčkoj, ljevičarski, socijaldemokratski i konzervativni zastupnici podržali su prijedloga. 176 zastupnika, od njih 300, dalo je svoj glas za zakon koji je predložila konzervativna vlada. On je premijer izjavio da je Grčka ponosna što je postala 16. zemlja EU-a koja je donijela zakon o jednakosti brakova, te da se u Grčkoj nitko ne bi trebao osjećati kao građanin drugog reda. Prema novom zakonu, istospolni parovi imat će ista prava i obaveze kao heteroseksualni parovi, uključujući i roditeljska prava. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Σαν άτομο που έχει μεγαλώσει στην επαρχία, είναι όνειρο. Το περιμένω εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Όπως όλοι μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αλλά που κυριολεκτικά είναι. Δεν ξέρω πώς να περιγράψω. Μπορώ ή δεν είμαι πια δεύτερος πολίτης. Είμαι... Έχουμε στείλει υποχρεώσεις. Μπορείς να έρθει σήμερα. Αλλά τώρα έχουμε λίγο παραπάνω δικαιώματα. Τώρα τρέμω, συγγνώμη. Θα γραφτεί. Είναι κάτι που έπρεπε να γίνει. Είμαστε όλοι πάρα πολύ συγκινημένοι γιατί είμαστε πάρα πολύ νεαροί εδώ πέρα. Τρέχουμε, κάνουμε. Τι να πω. Ελλάδα σιγά σιγά να ανεβαίνουμε. Αμίζε κράι, πόγλεδεμο βρέμεσκο προγνώση. Polje visokog tlaka Azorske anticiklone prostire se u prizemlju od Sjeverne Afrike nad Sredozemno more i Zapadnu Europu. Mlazna struja na sjevernom rubu anticiklone nad Atlantikom razdvajaju od duboke ciklone na polarnoj fronti koje je nad Atlantikom, a djelovat će na vrijeme u Velikoj Britaniji i premještati se preko Skandinavije nad Baltik. Nad naše krajeve nastavlja se pritjecanje toplog zraka u višim slojevima atmosfere. Manja količina nestabilnog zraka premješta se sjeverno od Alpi i djelovat će u našim sjevernim istočnim krajevima unutrašnjosti na povećanje na oblake danas na kraju dana. Sutra u subotu ujutro pretežno sunčano, gotovo vedro. Poslije podne i naveče više na oblake u sjeverozapadnim krajevima unutrašnjosti. Jutarnje temperature bit će od minus 1 do 4 u unutrašnjosti, a na Jadranu do 7 stupnjeva Celzija. Najviše dnevne temperature na kopnu do 15, a na Jadranu i 16-17 stupnjeva. Zbog premještanja toplog zraka po visini i ciklonalne aktivnosti nad sjevernom Europom, idućih dana u našim kontinentalnim krajevima očekujemo promjenu vremena. Naoblačit će se pod utjecajem fronte koja će prolaziti sjeverno od naših krajeva. Sredinom idućeg tjedna je promjena vremena i na Jadranu. U unutrašnjosti početak tjedna promjenjivo oblačno uz manji pad temperature, ali temperature će i dalje biti iznad prosjeka za godišnje doba. Mjestimice u sjeverozapadnim krajevima unutrašnjosti te u Lici i Gorskom kotaru pašće i malo kiše. Na Jadranu početkom tjedna slaba bura, a od sredine tjedna zapuhat će jugo i jugozapadnjak koji će donijeti povećanu naoblaku, kišu i razmjerno toplo vreme.
Veće količine oborine prognoziramo na Kvarneru i na srednjem Jadranu. Temperature zraka su i dalje iznad prosjeka za doba godine od 10 do 15 stupnjeva Celzija. Uglavnom sutra promjenjivo, oblačno, toplo i slaba bura. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik N1 televizije. Ja vam želim ugodan nastavak večeri. Svakako vas pozivam da sutra budete uz naš program. U 9 sati počinje novi dan N1 televizija. U 10 sati i 30 minuta specijalna emisija. Pratit ćemo uživo prosvjed ljevice na Markovom trgu. Donijet ćemo sve reakcije i sve izjave. S vama ću u novom danu biti ja, a u specijalu Domagoj Novokmet. Do sutra, lijep pozdrav.